Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Thank you.
Gospodin ti dao svoj mir. Dragi brate, draga sestro, dobrodošao na ovu svijetu nedjelju, nedjelju muke Gospodnje, u još jednu smoku. Danas u crkvi uobičajeno navješćuje se muka Gospodina našega Isusa Krista. I čuli smo i sami navještaj posljednjih dana života ovozemaljskoga našega Spasitelja Isusa Krista. Možemo zaista uživiti se u cjelokupnu sliku, scenu, prizore koji su se odvijali u tim posljednjim trenucima Kristova života ovdje na zemlji. I dojmljivi su ti trenuci. Ono što bih u ovome razmatranju želio podijeliti sa svima vama jest dva momenta, jesu dva trenutka koje evo izdvajam iz cjelokupne muke Gospodina našega Isusa Krista, a to je da primijetimo svatko od nas danas da je Isus Krist umro na križu za tebe, da je umro za mene osobno, da smo i mi sudjelovali, svatko od nas osobno, u njegovom razapinjanju, jer uzrok Kristove smrti jesu naši grijesi. I moj grijeh, i tvoj grijeh, i cjelokupni grijesi cjelokupnog čovječanstva. Isus Krist je naš spasitelj i otkupitelj, koji je na križu izdahnuo, umro radi svakoga od nas, radi nas i radi našega vlastitoga spasenja. I zato je danas, možda više nego ikada, pogotovo evo na kraju korizmenog vremena i na ulasku u veliki ili sveti tjedan, prikladnije možda nego ikada tijekom čitave liturgijske godine, duboko se pokajati u svome srcu, postati svjestan vlastite slabosti, vlastite grešnosti i zatražiti Boga. Boga koji je bogat milosrđem, Boga koji ljubi čovjeka, iz ljubavi prema čovjeku odlazi i na križ i u smrt dragovoljno, da nam taj Bog se smiluje, da nam da snage i milosti obraćenja kako bismo u potpunosti mogli biti njegovi. I drugi moment, drugi trenutak koji podijelim, a to je onaj razbojnik koji je Isusa Krista zazvao imenom. Isuse, smiluj mi se. Bez ikakvih dodataka, bez ikakvog opterećenja, u molitvi, u iskrenom vapaju. Isuse, sjeti me se još danas kada ćeš biti u svome kraljevstvu. Ono, sjeti me se, dragi brate i draga sestro, jest vapaj svakoga čovjeka, svakoga vremena, čitavoga čovječanstva, jer čovjek u temelju se boji zapravo svoga bića biti zaboravljen, biti ostavljen. I danas, na cvjetnu nedjelju, na nedjelju muke Gospodnje, sjetimo se i mi, braće i sestre, da smo mi ti koji Boga znamo zaboraviti, da mi znamo od Boga odlutati, ali Bog je taj koji se čovjeka uvijek sjeća, Bog je taj koji nas nikada neće zaboraviti, Bog je taj koji nas nikada neće napustiti. Evo, dragi brate, draga sestro, Isus je došao na ovaj svijet, postao je čovjekom, da više nitko nikada ne može reći da je napušten, da je od Boga odbačen, nego iz ljubavi prema svakome čovjeku potišao je dragovoljno u smrt, kako bismo mi bili sretni, kako bismo mi živjeli radosno kroz svu vječnost. Pa evo, nedjelja je cvjetnice, ulazimo u svet ili veliki tjedan, gdje ćemo posebno u vazmenom trodnevlju razmišljati o tim velikim tajanstvima naše vjere, pripremimo svoja srca kroz ovu muku Isusa Krista koju smo pročitali, o kojoj smo razmišljali, pripremimo se na najprikladniji, na najdostojniji način za svetkovinu Kristova uskrsnuća. Na dobro vam došla, draga braćo i sestre, koje ovo pratite i gledate, ova cvjetna nedjelja i početak velikoga i svetoga tjedna. Ukoliko ti se svidio ovaj video, svakako ga preporuči svojim prijateljima, podijeli ga i prati dalje kanal Pod smokvom. Gospodin ti dao svoj mir.